Mi moramo uzeti na sebe jednu dužnost, jednu obvezu da izmolimo tu milost i da naši branitelji, naši heroji, naši poginuli nađu svoj mir, da nađu svoju utjehu, da nađu duhovnu hranu. Koliko njih uopće i ne dolazi na svetu misu? Koliko je njih koji su izgubili vjeru u Gospodina? Koliko je njih koji su se silno udaljili od crkve? Mene to silno boli i mora me boljeti. I to mi ne da mira i ne smije mi to dati mira. Kako se mogu pomiriti s time da sam gledao kako se on herojski muči i umire za mene i aplaudirali mu i veličali ga. A kad je završio rat, onda smo ga prepustili njegovim ranama samog i njega svim ranama njegovim. To me boli. To poniženje žrtve, ta prezrenost žrtve, ta ignorancija žrtve. Zato sam dužan, pa i u svoje ime i onih koji to isto osjećaju, dužan sam iz ovog mjesta se izgovorim jednu ispriku. Žao mi je što smo tako postupili. Vjerujem da će ovo vrijeme doista iznjedriti i po znakovima koji se pokazuju, po krunicama koje se posljednje vrijeme mole za domovinu, posvuda, klanjanjima i tako dalje. Ja vjerujem da to vrijeme dolazi, ali neće doći samo od sebe. I poziva vas, sve nas, da se uključimo i da pronalazi svatko od nas što ja mogu učiniti da se dogodi i ta sloboda po zagovoru Svete Mati Slobode.